ko zovem Samira Fazlić, znači pčelašta Fazlić, bavim se proizvodnjom meda i ostalih pčelnih proizvoda. Pa tako evo danas nudimo našim građanima razne vrste meda, polen, propolis, matičnu mliječ, razne sirupe sad za ovu prehranu. To sve domaći vaši proizvodi? Jesu, naravno, znači ovo su direktni proizvođači. Na ovom, evo, ja mislim, 13. sajmu, EcoFest. Znači, građanima direktno mogu kupiti od proizvođača proizvode. I koji je odziv? Pa, sa odzivom smo zadovoljni. Dobro. Dobra je posjeta. I ja mislim da su i građani zadovoljni. Koliko dugo traje ovaj EcoFest? Pa evo, ja mislim da je ovo sad 13. ali ovaj, mi, ovo je na Slatini, ali se pojavljamo gore i na Grčanskoj Malti, znači prvi petak i subota u mjesecu smo gore, drugi petak i subota u mjesecu smo ovdje na Slatini. Hvala. Hvala i vama. Parit ću ti. Reklam. Kako? Pa i pa.